Pa ostatak dana najprije evo ovdje sa prijateljima na Črnomercu popiti jednu kavu, malo prokomentirati kako je sve skupa spremno danas za izbore. Nakon toga se malo podružiti sa suprugom i sa djecom. Nismo se nešto puno vidjeli proteklih dana, kako je kampanja bila intenzivna, pa smo obilazili sve hrvatske županije, sve hrvatske gradove, nastojali približiti ono u što vjerujemo i što želimo za Hrvatsku našim građanima. Tako da će to biti jedan relaksirani dan, a navečer smo na dočeku rezultata nedaleko odavdje u hotelu u Vestinu. Supruga je tu uz mene i kao što je svo ovo vrijeme, tako da zajedno smo kroz sve ovo, sve ove godine i da nema njene podrške, sigurno ne bi bilo ovako, za što se mene tiče, dobro. Pa nema, gledajte, mi smo tu stalno angažirani, ovaj posao je takav da ste non stop u nekoj vrsti rješavanja nekih pitanja, problema, akciji, bilo to normalan rad, bio to rad za Hrvatsku na međunarodnoj razini, bila to briga o ravnomjernom regionalnom razvoju ili bila kampanja pa i onda čekanje rezultata. Nije prvi put, tako da evo, ja sam nekako jako relaksiran. Ja moram priznati da sam rijetko imao ovako osjećaj da mi je bila kampanja ne pretjerano zahtjevna u smislu nekakvog umora ili šta znam, bilo kakve tenzije, naprotiv, vrlo relaksirano, s jednim dobrim ozračjem i osjećajem diljem Hrvatske, tako da sam optimističan i što se tiče odabira hrvatskih birača danas. Hvala vam. Možda je gospodinu Butkoviću bila teža malo. Pa nije, on isto dobre volje, čuli smo se sinoć, svi su mi nekako ok, easy. Bila jako kratka kampanja, vrlo neobična, ali to ne smijem sad komentirati. Vidimo se. Hvala vam puno. Hvala što ste došli.